Ovo je radionica za pse, sve pse, sve veličine, sve dobne starosti, sve ljude, znači s iskustvom, bez iskustva, kako pravilno se igrati sa psom. Ljudi često tu igricu ono kao, eto znamo, svi se znamo, bacimo lopticu, pa donese ili je ne donese, pa se igramo. Htjela bi malo ljudima objasniti, proširiti kroz tu igru koji značaj ona ima i kako se pravilno igrati, zato što kroz nepravilnu igru možemo dobiti neka nepravilna ponašanja koja kasnije ispravljamo sa drugim, sa drugim korekcijama, ne, pa onda to nije baš. Znači, odmah psića možemo usmjeriti s pravilnom igrom na pravilno ponašanje, lijepo njemu, super, nama mi dobijemo dobro ponašanje. Ja sam Sandra Rakovac, licencirani sam trener Kinološkog saveza. Evo, predsjednica sam udruge Dog Works i pokušavamo kinološko znanje i kulturu proširiti na onako cijelu zajednicu, građanstvo. Hvala vam. I dobro, ova radionica, to se održava danas? To je danas. Već sam imala u Lovranu i bilo je već radionica, ali nisu bilo ovako medijski popraćene. Aha. Danas je to ovdje, pa onak malo mjesto je takvo, pa onda više popraćeno. Dobro, danas idemo, tu ima jedno 5 pasa, pa ako biće, neko je zainteresiran, kome se može uvrati? Ovako, bilo je velikog interesa, ali više od 10 pasa ne mogu odjednom uzeti, zato što ne mogu onda sa svakim pojedinačno odraditi, ipak želim se svakom posvetiti. A gdje inače djelujete? Inače, radim na cijelom području, znači radionice gdje ima interesa, radim pojedinačno sa ljudima, znači jedan na jedan, kad ljudi imaju problema u ponašanju, pa onda zavisno gdje žive, ode mi kod kuće ako treba, a inače djelujem u sportskom dijelu na poligonu u Lipi, kod kolege Borisa Krizmara, on tamo ima uzgajivačnicu emenata. Gdje vas mogu naći, kako vam se mogu obratiti? Pa evo, stranica je Dog Works, na njoj imate sve podatke i broj telefona, e-mail, tako da se možete tamo pogledati i obratiti se. Jel? Hvala lijepo. Hvala vama.